Nakon konstituiranja 10. saziva Sabora, novi stari premijer Andrej Plenković saborskim je zastupnicima jučer predstavio vladu i njen program. U raspravi je sudjelovao predsjednik kluba IDS-a Tulio Demetlika, koji je istaknuo kako od ovog saziva očekuje da svojim radom vrati ugled i dignitet Saboru, te da nipošto ne smije biti repriza prošlog mandata. Demetlika je izrazio nadu da će premijer u ovom mandatu predstavljati sve građane Republike Hrvatske, dakle i one koji nisu glasali za HDZ i partnere, kao i one koji uopće nisu izašli na izbore. Te je napomenuo kako su i zastupnici oporbe dobili povjerenje građana ove zemlje i kako će se stoga boriti za njihove interese. Ljudi kada glasaju za IDS, pojasnio je Demetlika, točno znaju šta dobivaju i dodao da će se IDS i u ovom mandatu nastaviti boriti za interese Istre, Liburnije i Kvarnera, za podizanje civilizacijskih standarda u društvu, brži razvoj gospodarstva i ekonomije, transparentnost te da se konačno smanji postojeća razlika u stupnju razvoja u odnosu na najrazvijenije dijelove Hrvatske, ali da se pritom ne koči one najspremnije i najodgovornije. Demetlika se i osvrnuo na nezadovoljstvo oporbe time što su program buduće vlade dobili ni sat vremena prije rasprave, te naglasio kako se nadao da će se konačno prestati sa takvom praksom, no kako se očito nastavlja po starom običaju, te kako se iz takvog ponašanja već na samom početku rada ovog saziva može zaključiti da vlada i premijer nastavljaju istim stopama, ne uvažavajući i ne poštujući oporbu, a time ni instituciju Sabora. Naš premijer ima velikog iskustva u pregovorima u Europskom vijeću i on jako dobro zna da zemlje poput Nizozemske, poput Danske, Njemačke neće kočiti svoj vlastiti razvoj na uštrb potpora najnerazvijenijim zemljama Europe poput Hrvatske, Rumunjske ili Bugarske. Oni su u Briselu sad nedavno raspravljali 4 dana i 4 noći, ne računajući ono vrijeme koje su prije utrošili za donošenje tog financijskog plana, ali nakon tih 4 dana i 4 noći postigli su konsenzus za donošenje proračuna za višegodišnje financijsko razdoblje EU-a. A nama, taj isti premijer koji ima iskustvo Europskog vijeća, nama u Sabor, dostavite program rada ove vlade sat ili vremena ili 45 vremena prije početka rasprave i očekujete u tom zajedništvu, u nacionalnom jedinstvu da mi taj program izglasamo i da podržimo i da damo povjerenje ovoj vladi. Demetlika je na kraju poručio da zbog svega viđenog IDS neće podržati vladu.